Slušajte podcast duhovna misao hrvatskoga radija svaki dan. Duhovna misao urednica je Blaženka Jančić. Govori vam dominikanac Frano Parcela. Stigli smo pred sama vrata Božića. Ove godine imamo najkraći mogući liturgijski hod do šašća. Netom sutra otvorimo prva vratašca četvrtog adventskog tjedna i upalimo četvrtu zadnju adventsku svijeću, već u večernjim satima započinje Božićno slavlje. Navedena okolnost ima potencijal užurbanosti i hektičnosti, što sve olako može stvoriti napijetu atmosferu i izvjesni osjećaj manjkavosti i površnosti. Božić je za većinu ljudi u prvom redu izgleda nešto nada sve emocionalno što je po sebi iz ljudske perspektive promatrano logično. Naime, svako aktivno slavljenje nekog rođendana protkano je izrazitim nabojem emocija, a one žive, rastu i u konačnici ostvaruju se u harmoniji napajaju se u skladu međuljudskih odnosa i ništa manje realnih očekivanja. Vrhunac je izvanjske pripreme za Božić. Zadnji detalji se još dogovaraju. Božićni rituali nam daju sigurnost, olakšavaju organizaciju posla oko slavlja, omogućuju ambijent naših svakogodišnjih božićnih emocija. A tradicija nas potvrđuje u opravdanosti našeg načina slavljenja Božića. Stoga, kad je sve to kolokvijalno rečeno, posloženo, slavlje može početi. Zar ne? Jednim dijelom je to točno, posebice iz perspektive gledanja kako organizirati izvanjsko slavljenje Božića. Međutim, ne smijemo zaboraviti slavljenika. Stoga nam je posvetiti se nada sve pitanju što slavimo na Božić. Slikovito rečeno, nakon organizacije okvira slavlja, krenuti nam je do samog sadržaja Božića. To je pak daleko zahtjevniji trud, a glede tog takozvanog posla ne može nas nitko zamijeniti i s ničim ga ne možemo nadomjestiti. Gdje, kada, kako krenuti na taj put? Pokušajmo ući u trak odgovorima na spomenuta pitanja. Gdje krenuti nam je kod sebe? od sebe. Tražiti nam je dakle sebe, onog iskrenog i autentičnog sebe, bez prečice i okolišanja. Stupit nam je u dijalog sa sobom. To bi trebao biti početak i prva zadaća. Kada krenuti? Novo no, pitanje nema i ne smije biti jedinstvenog ili jednoznačnog odgovora. Ako bih, na primjer, odgovarao i zabrinutosti za vašu vjeru, onda bi olako mogao reći da to učinimo odmah i žurno. Međutim, međutim, puć do osobnog susreta sa sadržajem Božića doslovce je intiman odnos. Stoga su i polazišne osnove kod svakog od nas različite. Krenuti nam je kad smo osobno svjesno otvoreni kod koga doista želimo stići. I na posljedku, kako na put do Božića. Otvoreno, prijemčivo, blago ali odlučno, te ponajvećma tiho i čežnjo. Jer na Božić ne slavimo Božiji rođendan, nego Božje utjelovljenje, što je po svema drugčija stvarnost. Bog Isus Krist postoji oduvijek, a na Božić je postao samo jedan od nas kako bi mi postali njemu slični, postali njegovi primijetili ste, poštovani slušatelji, da volim postaviti pitanja koja mi pomažu ponešto razumjeti i tako potražiti uporišta za opravdanje svoje vjere. Ima li još pitanja? Ima. Međutim, nitko ih ne smije umjesto nas postaviti. To su naše osobne zadaće na putu do Božića. Samo tako ćemo od Adventus Domini, od Božijeg došašća, moći slaviti naš Osobni Božić